Poštovane slušateljice, poštovani slušatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u Svijet glazbe, emisiju koja se emitira uživo na trećem programu Hrvatskog radija. S vama su za tonskim pultom Jadranka Kunac, a pred mikrofonom u iduća 2 sata programa izmjenjivat će se Dora Dunatov i Dario Poljak. Evo što vam donosimo u današnjoj emisiji. Prva hrvatska Broadway škola dobila je edukativno-pedagoški plan za profesionalno educiranje glumaca, plesača, pjevača i svih ostalih umjetnika za muzički teatar. O kurikulumu škole i obrazovanju razgovarat ćemo s polaznicom Gordanom Marković, a što je sve potrebno da biste mogli obrazovati za muzički teatar i proći na dolazeću audiciju, reći će nam umjetnička voditeljica škole Maja Mladenović. Got a little rhythm, a rhythm, a rhythm that pitter-pats through my brain. So darn persistent, the day isn't distant when it will drive me insane. Comes in the morning without any warning and hangs around me all day. I'll have to sneak up to it, someday I'll speak up to it. I hope it listens when I say Slušamo song Fascinating Rhythm iz musicala Lady Be Good američkog skladatelja Georgea Gershwina. Pijanist Franjo Vuglec prati Gordanu Marković, apsolventicu prve hrvatske Broadway škole koja će 11. listopada organizirati audiciju za 3. generaciju polaznika. Uz Gordanu Marković nešto više o školi, programu, profesorima i audiciji reći će nam umjetnička voditeljica škole Maja Mladenović. Dobar dan i dobrodošle. Dobar dan. Osim što ste umjetnička voditeljica škole, vi ste, gospođo Mladenović, i voditeljica plesnog odsjeka pri školi, koja uskoro ulazi u svoju 3. godinu postojanja. Što ste radili prije osnivanja škole? Prije osnivanja škole je bilo prvenstveno mjesto i vrijeme da se osnuje ansambl, koji će sada uz ovu prvu generaciju dobiti svoje nove polaznike i nakon osnivanja tog ansambla došla je škola tim slijedom. Gospođo Marković, iza vas su već pune 2 godine u prvoj hrvatskoj Broadway školi, što znači da i vi pratite školu od samog osnutka. Što je vas i kako privuklo njoj i što u njoj zadržalo? Pa, nakon završenog filozofskog fakulteta u Zagrebu, povijesti umjetnosti i pedagogije, ja sam uvijek imala još osjećaj da moje obrazovanje nije gotovo. Paralelno sam i završavala školu pjevanja, međutim i dalje sam imala osjećaj da to nije to i da mi treba još nešto, jer moj scenski nastup jednostavno je tražio još više angažmana od mene i u principu to je bio moj prvi susret s tom školom. Vidjela sam na društvenim mrežama oglas za audiciju i bez imalo razmišljanja sam se prijavila, jer jednostavno sam se tom osjećaju prepustila da je to prava škola za mene i otišla sam na audiciju. Kako ste uskladili školu s ostalim obvezama što ste imali? Vrlo jednostavno, jer inače sam tip osobe koja voli sve imati pod kontrolom, tako da bolje funkcioniram u situacijama gdje imam više toga, tako da uz normalan dnevni posao i ostale obaveze sam uspjela ukomponirati školu. Prva hrvatska Broadway škola podrazumijeva i Broadway školu, ali i Broadway centar za muzički teatar. Pa kakva bi bila razlika između centra i škole? On je specijaliziran isključivo za ples. To je najveća razlika. Što je isključivo specijaliziran za ples, dok Broadway škola je nešto stvarno sa svojim edukativnim programom, znači planom i razvojnim kurikulumom škole, puno većim i opširnijim naravno. U prvoj godini postojanja škola je imala zapravo svega 10 predmeta, sad ih već broji preko 20. Evo, vi ste nabrojali neke predmete, možda bi nešto gospođa Marković dodala. Pa sadržaj škole je zaista bogat. Počevši samo od različitih vrstova plesova, glume i pjevanja, već je to puno toga. Međutim, mi u školi idemo i na jahanje i mačevanje, scensku borbu imamo. Znači, to su sve nekakvi predmeti koji su možda neobičajeni za neke druge akademije, ali trebaju osobi koja se želi zaista posvetiti muzičkom teatru i biti potpuni performer.
Evo recite nam i vi nešto o profesorima u školi iz perspektive učenice. Pa profesori su svi redom jako predani svom poslu i inspirativni, poticajni. Već samim svojim pojavom i svojim predavanjima mi od njih učimo jako puno toga jer su to osobe koje u svojim branšama imaju jako puno iskustva. I onda kad vam takva osoba predaje, već iz nje zrači nekakvo iskustvo i ja to cijenim kao jako korisnim već uopće učiti takvih osoba. A onda sam način na koji oni prenose nama ovaj sadržaj koji škola nudi, mislim, to su osobe koje znaju raditi svoj posao i užitak je od njih učiti. Biste li izdvojili kojeg profesora? Pa ne bih nikoga sad izdvajala. Evo, poslušajmo sada kako zvuče 2 godine rada na prvoj hrvatskoj Broadway školi. Uz pratnju gitare Gordana Marković će otpjevati song There Will Never Be Another You iz musicala Iceland američkog skladatelja Harrya Warrena. Be many other nights like this, and I'll be standing here with someone new. There will be other songs to sing, another fall, another spring, but there will never be another you. There will be other lips that I may kiss, but they won't thrill me like yours used to do. Yes, I may dream a million dreams, but how can they come true if there will never ever be another you? Other nights like this, and I'll be standing here with someone new. There will be other songs to sing, another fall, another spring, but there will never be another you. There will be other lips that I may kiss, but they won't thrill me like used to do. Yes, I may dream a million dreams, but how can they come true if there will never ever be another you, another you, another you. Slušali smo song There Will Never Be Another You američkog skladatelja Harrya Warrena iz musicala Iceland u izvedbi Gordane Marković, apsolventica prve hrvatske Broadway škole koja je uz umjetničku voditeljicu škole Maju Mladenović i dalje s nama u studiju. Škola će od 11. listopada s početkom u 12 sati održati audiciju za 3. generaciju učenika u prostorijama Zagrebačkog plesnog centra. Gospođo Mladenović, recite našim slušateljima što je potrebno pripremiti za audiciju i tko je u komisiji. U komisiji će biti znači profesori iz Hrvatske Broadway škole. Što se toga tiče, znači profesorica Sintija Hansel-Bakić, profesorica Kristina Bek-Kukavčić, profesor Ivan Pernicki, profesor Krešimir Popović, profesor Hođi Fortuna, profesorica Nina Horvat, moja malenkost i još će nas biti tu dosta. Evo ja sad možda ako sam nekoga izuzela, profesor mentor Lovro Buva, ima nas jako veliki tim ljudi, bit će prilike oko 10 do 15 znači profesora iz različitih naravno sekcija, dramske, plesne i vokalne sekcije. Oni su slobodni doći sa svojom umjetnošću, znači nije potrebno da neko ima predispozicije. 2 minute traje vrijeme koje oni mogu iskoristiti, mogu pripremiti bilo što žele i doći sa tim, mi ćemo ih saslušati. Da li je to u dramskom, plesnom ili pjevačkom segmentu, slobodni su doći pokazati.
Koliki bi bio prosječan broj zainteresiranih s obzirom zapravo na ove prethodne 2 godine? Pa na prethodne 2 godine, ako ćemo gledati spram audicije kao neko mjerilo, to onda uvijek bude negdje oko 50 ljudi na godinu. I 10-15 najboljih se primi. Tako je. Gospođo Marković, koliko je polaznika upisalo školu u vašoj generaciji i koliko se od njih zadržalo? U mojoj generaciji na početku nas je bilo 15, ako se dobro sjećam, i već negdje kroz prva 3-4 mjeseca se to profiliralo na sadašnju brojku, što je ukupno 10 polaznika. I ako smijem reći, mislim da je ta brojka od 10 nekako najugodnija za raditi. Plus toga ostanu ljudi koji su zaista posvećeni radu i na sebi i u samoj grupi, i onda je nekako u takvom okruženju i najugodnije raditi. Koliko njih zapravo stremi ka inozemnoj Broadway sceni? Ili možda? Pa, mislim da je to svima isto nekakva želja, ali nije sad nitko fokusiran isključivo na to. Znači, trenutačno smo svi fokusirani to da diplomiramo, pa onda da eventualno ovdje ostanemo raditi u toj branši, pa ko zna jednog dana. Sjećate li se vi, gospođo Marković, vaše audicije? Kako ne? Da, ona se održala u Kinoteci i sjećam se da nas je bilo jako puno i komentirali smo, svi smo bili nervozni u principu, kao što je to uvijek prije svake audicije za bilo što, ali u principu čim se uđe unutra i kad krene sama audicija, onda ta nervoza nestane. Ali mislim da je to slučaj sa svim izvođačima, da ta nekakva trema postoji do samog trenutka nastupa i onda kad sam nastup krene, trema nekako nestane. Za ljude koji rade i koji studiraju, možda biste mogli nešto reći o rasporedu kada se održavaju predmeti? Pa sama nastava je stvarno organizirana na način da se baš svako može prilagoditi, jer postoji mogućnost i jutarnjeg turnusa i popodnevnog, koji u svakim školama, ali s vremenom nekako ljudi shvate da ako se dobro organiziraju, onda da jednostavno nema tu nekakvih prepreka, i popodnevni turnus je nekako za ljude koji rade i koji su na fakultetima najprirodniji za jednu takvu vrstu edukacije, i nastava se održava od 5 sati nadalje do recimo 10 na večer, što je recimo za ljude koji rade normalan posodnevni sasvim prihvatljivo, mogu onda prisustvovati svoj nastavi. Koliko zapravo imate zainteresiranih kandidata mlađih od 17 godina? Pa mlađih od 17 godina moram priznati da toliko i nema, nego više su to ljudi koji su već možda u nekim, ne možemo reći da netko od 18 godina je u starijim godinama, ali punoljetne osobe, više punoljetne osobe. To je forma jedna koja iziskuje jako puno ozbiljnosti i jedan izričaj koji zaslužuje iznad svega i poštovanje. Zašto? Što sam bila možda spomenula više puta, pa ću i sada, nađu se te metaforički rečeno 3 gospođe, gospođa drama, gospođa vokalna sekcija i gospođa plesna pedagogija, koje treba ipak na jedan stvarno precizan, uz dužno poštovanje, uz veliko znanje mogućnosti, znači dodirnuti i usuditi se uopće prenijeti to ljudima da bude prihvatljivo i da bude shvatljivo. Jer forma musicala i musical sam po sebi, opet govorimo, je jedan dio, znači, edukativnog programa muzičkog teatra. Jer osobe koje se educiraju za muzički teatar su, znači, performeri koji mogu raditi puno toga. Musical sam po sebi, njegova povijest datira 5000 godina prije Krista, što je informacija koja ljudima koji možda nisu u toj samoj povijesti bude jako iznenađujuća. Sam musical, recimo iz 1860. godine, Black Crook, koji je možda utaborio neki put za musicale koji su nastali, koji su možda poznati kasnije ljudima, je neki musical koji je ostao u povijesti kao zaboravljen. Ali moramo znati da je to jedna stvarno veliki jedan rascjep, jedna veliki raspon povijesti od 5000 godina prije Krista do dana današnjeg, što u tom trenutku što su Grci radili sa maskama, kasnije Rimljani, znači gdje su dodavali na svoje cipelice male onako metalne pločice, pa su tako nastale i prve step cipelice. Znači, to je jedan ogromni povijest, ali razvojni proces u povijesti u kojem se u tom trenutku je to bio musical. Znači, do dolaska do opere Buff
Stufe, znači gdje se razvijanje opere i tako dalje. Znači to je sve u tom datom trenutku dok nije došlo znači forme u 20. stoljeću i 21. stoljeću dok se to nije formiralo i nazvalo musicalom. Ali puno prije znači je povijest učinila to nešto što je već zvalo se musicalom, samo što je imalo drugo ime i prezime. Tako da povijest je napravila jako puno za ono što danas oni imaju mogućnost uživati i učiti. A ne samo, znači, mi svi znamo, upoznati smo možda sa tim nekim najnovijim dijelima od Chicago, Briljantin ili tako dalje. To su prekrasna nova dijela, ali ono na čemu leži povijest muzičkog teatra je nešto što traje 5000 godina prije Krista. Čak i s takvim dijelima, novim dijelima koja ste spomenuli, kakvo je vaše iskustvo i koliko je zapravo hrvatska publika upoznati s takvim dijelima? Pa upoznati smo koliko mi znamo, koliko pratimo, su upoznati, ali mislim da nisu upoznati možda da je način težinu i jačinu te forme. Znači baš težinu i poštovanje te forme. Mislim da tu možda u tom segmentu nije publika možda previše upoznata. Jer iziskuje, opet kažem, ja se pozovem metaforički na one 3 gospođe koje stvarno teško ih je spojiti i uz jednu vrhunsku kondiciju da bi interpreta mogao to kontinuirano raditi. Evo, nadamo se da će se s vremenom osvijestiti to. Svakako, i mi isto. Evo, gospođo Marković, sada ćete nam i uživo zapjevati u studiju. Što ćemo slušati? Poslušat ćemo pjesmu Don't Rain on My Parade. To je inače, ja bih rekla, najpoznatija i naslovna pjesma iz musicala Funny Girl iz 60. godina, a on zapravo govori o životu Fanny Brice, koja je bila poznata komičarka i glumica na Broadwayu 20. godina 20. stoljeća. I evo, sama pjesma zapravo govori o njezinom prkosu prema svim ljudima koji su je, recimo, na neki način, neću reći omalovažavali, ali su je govorili da neće uspjeti. Pa im se ona u ovoj pjesmi zapravo obraća i govori što misli o njima. Možete. Don't tell me not to live, just sit and putter. Life's candy and the sun's a ball of butter. Don't bring around a cloud to rain on my parade. Don't tell me not to fly, I simply got to. If someone takes a spill, it's me and not you. Who told you you're allowed to rain on my parade? I'll march my band out, I'll beat my drum, and if I'm fanned out, your turn at bat, sir. At least I didn't fake it, hat, sir. I guess I didn't make it, but whether I'm the rose of sheer perfection, freckle on the nose of life's complexion, a cinder or the shiny apple of its eye, I gotta fly once, I gotta try once, only you die once, right, sir? Ooh, life's so juicy, juicy, and you'll see I gotta have my bite, sir. Get ready for me, love, 'cause I'm a comer. I simply gotta march, my heart's a drummer. Don't bring around the cloud to rain on my parade. I'm gonna live and live now. Get what I want, I know how. One roll for the whole shebang. One roll, that bell will go clang. Eye on a target and wham. One shot, one gunshot and bam. Hey, Mr. Einstein, here I am. I'll march my band down, I'll beat my drum, and if I'm fanned out, your turn at bat, sir. At least I didn't fake it, hat, sir. I guess I didn't make it. Get ready for me, love, 'cause I'm a comer. I simply gotta march, my heart's a drummer. Nobody, no, nobody is gonna rain on my parade. Bravo. Bio je to song Do Not Rain on My Parade iz musicala Funny Girl u izvedbi Gordane Marković, apsolventice prve hrvatske Broadway škole i ujedno naše današnje gošće. Gospođo Mladenović, što očekuje učenike nakon što završe cijeli program škole?
Nakon što završe cijeli program škole koji je stvarno osebujan, ono čega se moramo još dotaknuti, naravno da oni kroz svoju edukaciju, znači prolaze i tu Lezakovu metodu govora i dikcije koja je jako važna naravno za svakog umjetnika. Grotowski metoda je posebna metoda koja se implementira znači u muzički teatar, klaun metoda, kineziologija, nutricionizam, jer program je jako opširan da dobiju znači potpunost ono što jedan interpreta treba dobiti, a na kraju dobiju svoju diplomu za znači performera za muzički teatar. Gospođo Marković, tko čini prvi hrvatski Broadway ansambl? Prvi hrvatski Broadway ansambl čine već performeri koji u njemu djeluju, a ja se nadam da ćemo i mi biti dijelom tog ansambla. Znači mi polaznici prve generacije imamo pravo prvenstva, međutim moramo to zaslužiti svojim diplomskim koncertom, odnosno showcase-om, tako da evo, o tome sve ovisi. Gospođo Mladenović, gdje se na hrvatskoj sceni nalazi prvi hrvatski Broadway ansambl? Na hrvatskoj sceni će se nalaziti uskoro, sada sam spomenula malo prije taj datum 15.11. To je nešto što će biti najnovije od hrvatskog Broadwaya, s obzirom da moramo poštivati autora, pa kada dođe vrijeme i mjesto onda ćemo pustiti i tu vijest i bit ćete sigurno prvi koji ćete to znati. Ali znači, ono što definitivno iza čega stojimo je da naši polaznici budu ispred nas, tako da možda ste puno čuli više o našim polaznicima nego o nama. Tako da možda Gordana ili Petra ili bilo kod naših polaznika koji već su u svojstvu školovanja su osobe koje imaju iskustva na sceni, ali se možda ne zna javno da iza toga stoji hrvatski Broadway. A što se tiče inozemne glazbene scene? Inozemna glazbena scena, u njoj funkcionira znači već ansambl kao takav sa svojim showcase-evima i najviše pretežito u Belgiji. Evo, gospođo Marković, gdje se vas moglo sve slušati u sklopu prve hrvatske Broadway škole? Pa mi smo u sklopu školovanja imali dosta prakse i na radiju i na televiziji. To je sve bilo znači u cilju da u tijeku školovanja već iskusimo zapravo kako je to zaista biti u eteru ili na sceni, jer apsolutno je drugačije kad se vježba, mora se stalno vježbati, a međutim kad se dođe na scenu to je onda jedna druga situacija za koju se treba isto školovati i pripremiti. Što vi planirate nakon što ste završili zapravo u prvu hrvatsku Broadway školu? Pa ja u ovom trenutku planiram prvo znači se fokusirati na to završni ispit. Inače tako funkcioniram znači korak po korak. A onda nakon toga, budući da će na tom showcase-u biti zaista mnogo ljudi s kojima bi se mogle kasnije ostvariti suradnje, evo tko zna. Surađuje li škola možda sa hrvatskim kazalištima poput Gradskim kazalištem Komedija? Ne surađujemo sa nikim za sada. Jer smo u potpunosti privatna institucija kao takva, a i privatni teatar, a i privatni ansambl. Tako da se sve događa nekako unutar naše kuće, ali naravno sve suradnje su otvorene. Surađujemo sa različitim određenim ljudima koji rade u tim institucijama, ali direktno sa institucijom, znači kazalištem određenim ne. Također škola svake godine stipendira jednog učenika. Zapravo kako je stipendira ići? Tako, znači svake godine se prilikom kraja prvog semestra, što bi bilo negdje pred ljeto, otvori ciljana radionica koja je baš isključivo znači sa namjenom za stipendiju. Na toj radionici se također odabire samo isključivo 10 do 15 ljudi maksimalno i onda u tih tjedan do 2 tjedna znači radionice se vidi najbolja osoba koja će dobiti stipendiju i dvoje koji će biti sufinancirani. Evo i za kraj, gospođo Mladenović, recite nam koji su dugoročni ciljevi vaše škole? Dugoročni ciljevi su da ova škola, ja se nadam, kroz jedno pa kratko možda vrijeme, ne toliko dugoročno gledajući, ali da bliže vremenski, budemo što pristupačniji polaznicima koji će se želiti školovati za ovu formu i da edukacijom mladim ljudima prenesemo sve što imamo, to je da Broadway nije možda mjesto na kojem je nastao musical, da je to jedna velika povijest koja iza toga stoji i da ćemo sa svojom edukacijom, radom i disciplinom uspjeti profilirati jedan novi cijeli val umjetnika koji će doprinijeti više još umjetnosti. I hrvatskoj Broadway sceni. Također. Gospođo Marković, gospodo Mladenović, hvala vam na gostovanju u emisiji. Želimo vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala.
Dragi slušatelji, naše ćemo gošće ispratiti a cappella izvedbom songa Dreamgirls iz istoimenog mjuzikla u izvedbi 3 polaznice prve hrvatske Broadway škole, Petre Golik, Doris Teur i Gordane Marković. Glazbu za mjuzikl napisao je Henry Krieger. Every man has its own special dream, and a dream's just about to come true. Life's not as bad as it may seem if you open your eyes to what's in front of you. We're your dream girls, boys, we'll make you happy. We're your dream girls, boys, we'll always care. We're your dream girls will never leave you. And all you got to do is dream, baby, we'll be there. Dream, dream girls will help you through the night. Dream, dream girls will keep your fantasies alive. Dream girls always love you and they'll be true. Your dream girl can only belong to you. We're your dream girls, boys, we'll make you happy. We're your dream girls, boys, we'll always care. We're your dream girls will never leave you. No, no, and all you got to do is dream, baby, we'll be there. Dream, dream girls will help you through the night. Dream, dream girls will keep your fantasies alive. Dream girls take a dream in your whole life through. Your dream girl can only belong to you. I'm not the dream that you had before. I'm the dream that will give you more and more. We're your dream girls, boys, we'll make you happy. We're your dream girls.